Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno zadovoljstvo mi je u našem studiju pozdraviti jednog časnog čovjeka. Najavili smo ga u ponedjeljak. Večeras je gost Bujice, general Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane, Zlatan Mijo Jelić. Gospodine generale, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobra večer i pozdrav svim gledateljima Bujice, posebno hrvatskim braniteljima. Ja ću se još nadovezati. Poseban pozdrav svim našim gledateljima u Herceg Bosni. Naravno, tijekom emisije ćemo se osvrnuti i na sudsku presudu iz Osijeka i montirani politički proces koji dio nelustriranog hrvatskog pravosuđa vodi protiv velikog gospodina Zdravka Mamića, kojeg pozdravljamo u Međugorju. A isto tako ćemo odmah na početku emisije reći da je danas jedna obljetnica koje se malo tko u Hrvatskoj sjetio, ali eto mi u Bujici i na Z1 televiziji jesmo. Na današnji dan prije točno 4 godine na slobodu je izašao još jedan hrvatski vitez. Riječ je o gospodinu Dariju Kordiću. Za Hrvatsku je ni kriv ni dužan odrobijao punih 17 godina, od čega 9 godina u Hagu, ostatak u Austriji. Prisjetit ćemo se u uvodnom prilogu tih scena dočeka Darija Kordića u Međunarodnoj zračnoj luci Franjo Tuđman u Zagrebu. A isto tako naša kolegica Mateja Jozeljić tim povodom razgovarala je danas sa gospodom Darijom Kordićem. Nažalost, on danas živi bez mirovine, bez primanja, ostavljen je od države, ali ne i od Boga i od naroda. Prošle su točno 4 godine otkako je na slobodu pušten hrvatski uznik i jedan od najdosljednijih ratnih političkih vođa Hrvata u Bosni i Hercegovini, Dario Kordić. Ovo je danas vaš dan hrvatskoga naroda, jednoga srca, Hrvatske, Herceg Bosne i iseljeništva, cijele hrvatske zemlje. Bog vas blagoslovio! Danas nek preplavi svemogući Bog ljubavlju srca cijeloga hrvatskoga naroda, ali neka preplavi i oni koji nas ne vole. Danas šaljemo poruku mira i ovo je pobjeda hrvatskoga naroda. Volim vas! Nakon 17 godina provedenih u Haškom i Bečkom kazamatu, Dario Kordić poljubio je hrvatsko tlo. Simbolika je današnjeg dana da sam prije 4 godine dotaknuo sveto hrvatsko tlo, poljubio ga i uistinu doživio jedan od najljepših trenutaka u svojem životu. Ove 4 godine proživljavam u radosti da mogu zagrliti svoj ljubljeni hrvatski narod u jednoj slobodi koju ja nazivam radosnom, ali i ono vrijeme kada sam bio u zatočeništu, ja sam bio slobodan u Kristu i to je bila jedna mistična sloboda i to je bilo posebno vrijeme. Unatoč radosti koju donosi sloboda, život s obitelji i prijateljima, njegova situacija danas nije nimalo dobra, baš kao niti većine naših sunarodnjaka u Herceg Bosni. Toliko je i danas Herceg Bosna dolina puna suza, puna boli, puna patnje. Toliko je dostojanstvo hrvatskog naroda i danas poniženo, pogaženo, izmrcvareno, rekao bih. Uistinu događaju se grijesi vapijući do neba. Država je za sve one koji su je stvarali maćeha. Pa tako i za Darija, koji nema mirovinu, nema baš nikakva primanja, a politika mu i dalje stvara samo probleme. Te sve stvari o kojima ste vi govorili su zemaljske, koje su sigurno isto tako bitne. Nekada čovjeka i to zaboli i povrijedi, ali ne želim nikada dopustiti da onu radost koja se izljeva iz moga srca, bilo što za to mi, evo ja i danas tu radost želim prenijeti na svoj ljubljeni hrvatski narod. Unatoč teškom položaju u kojem se nalazi, Dario Kordić i dalje je optimist, okrenut je vjeri i studira teologiju. Kada mi, hrvatski ratnici, moja braća koji su zajedno sa mnom, ne bi progovorili, kamen bi progovorio. Hrvate u Herceg Bosni 7. listopada očekuju izbori. Položaj naših sunarodnjaka je katastrofalan, a zato nije kriva samo politika Banje Luke ili Sarajeva. Zato su poneviše krive takozvane hrvatske političke elite, nepotizam, korupcija i klijentelizam koji mlade Hrvate doslovce tjeraju u novi egzodus.
Ja bih rekao da pogotovo zadnjih nekoliko godina što se tiče aktualnih vlasti pa i hrvatskih elita, da su nevjerojatne razmjere grijeha, korupcije, nepotizma, zapošljavanja po podobnosti, po stranačkoj liniji, i to između ostalog je dobrim dijelom dovelo do egzodusa desetaka tisuća i mladića i djevojaka, ali nažalost i cijelih obitelji hrvatskih iz Bosne i Hercegovine. U Zagrebu o tome svi šute, a jedini političar koji u Hrvatskom državnom saboru vodi brigu o Hrvatima iz Herceg Bosne, te naročito veteranima HVO-a, je general Željko Glasnović. A vi spominjete HVO. Vi nemate pravo govoriti o čemu pojma ne znate. Je pogled svom smatračiće i drugačiji ako pogled iz rova. Hrvatska se branila u Bocarskoj Posavini, tamo nemate brigade ispod 500 pogled. Vi nemate pojma o čemu govorite. I to je zastrašujuće. Ta vaše neinformiranje, ne znam ko ste vi. Vi ste bili u Gospiću 92. godine. Gospiću ste, ja sam bio tamo 91. A vi ste bili tamo ako su možda potpisani umpa zone i tamo ste vodili jedan sitzkrieg. Tamo nije bila vojska na crti. Hrvati su se sami organizirali, počeli su minimalno naoružanja, i kad nabrojate sve ljude koji su se borili za rat, to je bila jedna geneza, mi smo stvarali vojsku u hodu. Zadnji hrvatski vojnik u BiH je poginuo 19.10. na kotu 437 kod Banja Luke, i da nije ti ljudi tamo, ti ne bi ovdje sjedio danas i pričao gluposti. To je zastrašujuće. Prvo se informiraj šta je ovdje tvoja zlonamjernost, ti si čisti urbani rasista. Samo jedan podatak. Imamo 97. godine 61% poginulo ljudi u HVO su porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Za razliku od britkog i u narodu omiljenog generala Glasnovića, druga dvojica zastupnika s liste za dijasporu, Željko Raguž i Božo Ljubić, u Hrvatskom državnom saboru rijetko se javljaju za riječ i uopće ne govore o stvarnim i životnim problemima koji muče naš narod. Najvažnije im je samo pokupiti plaću i dnevnice. Svakome je jasno da mi nismo ravnopravna narod u Bosni i Hercegovini. Nažalost, to se može najbolje vidjeti i prema odnosu, prema onoj populaciji koja je dala dio sebe, dala svoje živote hrvatskim braniteljima, koji su i danas, evo, kada gledamo ovih zadnjih nekoliko godina, nisu im vraćena pokradena prava, pogotovo našim ranjenicima i invalidima, a desetke i stotine hrvatskih branitelja se progoni kao zvijeri, i mislim da je to jedan način kojima, nažalost, vrlo učinkovito vlasti u Bosni i Hercegovini polako iseljavaju hrvatski narod. Zbog sluganskog ponašanja HDZ-ovih foteljaša u Hrvatskoj je prešućen i najnoviji incident koji se na Tijelovo dogodio u Stocu. Tijekom katoličke procesije ispred džamije koju krase muslimanske zastave tutnjila je glazba za doček derviša. Cilj je bio jasan – uvrijediti i poniziti Hrvate. Gospodine Jeliću, evo, na kraju priloga vidjeli smo ove sramotne scene iz Stoca. Nijedna televizija u Republici Hrvatskoj to nije objavila. Svi šute o tome kada bošnjačka većina u federaciji terorizira hrvatsku manjinu, a Hrvati bi trebali biti ravnopravni barem prema postojećem ustavu i po Daytonskom sporazumu. Kako je trenutačno političko stanje u Bosni i Hercegovini s posebnim naglaskom na to da se u listopadu, 7. listopada ove godine, održavaju izbori od kojih se zaista mnogo očekuje? Pa stanje u Bosni i Hercegovini je teško i konfuzno. Ako znamo da je Bosna i Hercegovina država tri konstitutivna naroda i dva entiteta, Bosna i Hercegovina je država gdje se ne poštuju odluke Ustavnog suda, gdje imamo desetke odluka Ustavnog suda koje nitko ne poštuje. Bosna i Hercegovina je država gdje jedan većinski narod nameće pravila igre i bira predstavnike u tijela vlasti jednom drugom manjinskom narodu. Znači, Bosna i Hercegovina je država gdje postoje dva zakona za suđenje ratnih zločina. Znači, kao što smo to već do sad govorili, u Bosni i Hercegovini se još uvijek sudi po dva zakona. Muslimanin se sude i po zakonu koji je vrijedio u to vrijeme. To je bivši zakon iz SFRJ, a Hrvatin se sudi po zakonu koji je retroaktivno donešen, koji je
znači teži toj kazni zakon iz 2003. godine. Bosna i Hercegovina je država iz koje masovno iseljavaju mladi intelektualci, ljudi koji traže bolji život u evropskim državama. Ako znamo da je u Bosni i Hercegovini minimalna plaća 210 maraka, a neka prosječna plaća je, odnosno 210 eura, a prosječna plaća je 440 eura, a ovdje odgovorno mogu reći da najmanje 2/3 ljudi koji rade dobiva tu minimalnu plaću ili maksimalnu plaću od 250 do 300 eura i onda nije ni čudo što narod iseljava. Pogotovo evo do sad nismo ni od koga čuli da priča da će raditi na povećanju minimalne plaće i zadržavanje mladih da ne iseljavaju iz Bosne i Hercegovine. U kakvom su položaju posebno evo Hrvati u Bosni i Hercegovini, hrvatski narod? Vidjeli smo ove scene, evo to sam vas pitao i u prvom prilogu. Zašto se naše ljude tako maltretira, a o tome se šuti? Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je u jako teškom stanju. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je ugrožen u svakom pogledu i Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu ravnopravni. Znači, udar na hrvatski narod i kad su počeli ti eksperimenti međunarodne zajednice gdje su hrvatski narod izgubio svoju ravnopravnost i konstruktivnost i kad je hrvatski narod postao obespravljen u Bosni i Hercegovini. Znači, prvi udar na konstruktivnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini se desio 2000. godine kad je voditelj OSS-a Robert Barry promijenio izborne pravila. Znači, prije te promjene izbornih pravila, Hrvati su sami birali svoje predstavnike u Federalni dom naroda, a nakon izmjena tih izbornih pravila, od tada Bošnjaci mogu Hrvatima birati predstavnike u Dom naroda u toj mjeri da Bošnjaci Hrvatima mogu izabrati znači izvršnu vlast, odnosno u vladi federacije. Drugi taj udar na Hrvate Bosne i Hercegovine desio je se 2002. godine kad su nametnute ustavne promjene, kad su visoki predstavnici Wolfgang Petrić i Pedi Ešdaun radikalno promijenili federalni ustav Bosne i Hercegovine i dokidajući mehanizam federalizma i konsocijacijske demokracije. Znači, i na taj način su onemogućili Hrvate da biraju svoje predstavnike. Znači, promjenom tog izbornog zakona, odnosno ustavnih promjena, Hrvati su izgubili totalnu ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Znači, nakon promjene izbornog zakona i ustavnih promjena, muslimani otadan u federalnoj vladi, znači, mogu bez ikakvih problema birati hrvatske predstavnike vlasti, birat predsjednika do predsjednika federacije i nakon toga, nakon tih izbornih promjena i ustavnih promjena, znači muslimani su u dva navrata izabrali Hrvati legalne i legitimne predstavnike. To je 2001. to je bila vlast alijanse. 2010. je bila platforma i u dva navrata Hrvati su muslimani birali člana predsjedništva od 2006. do 2010. i od 2010. do 2014. znači poznatog bošnjačkog unitaristu i mrzitelja svega što je hrvatskog Željka Komšića. Nakon toga dolazi do još niza promjena na štetu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Međunarodna zajednica je znači također imenovala, odnosno odredila dva ministarstva na razini federacije koji su do sad bili na razini županije. Nametnula su znači dva ministarstva, to je Ministarstva kulture i športa i Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Također, Međunarodna zajednica je nametnula statut grada Mostara. Također, želim još spomenuti, nakon svega ovoga, muslimanski ministri u vladi federacije donijeli su na stotine zakona na štetu hrvatskog naroda. Znači, muslimanski ministri u vladi federacije su iz proračuna federalnoga spašavali na desetine muslimanskih poduzeća sa novcem zajednički hrvatskog muslimanskog, a znači ti ministri
i vlada federacije nije spasila ni jednu hrvatsku firmu. Rećemo do promjene, do ustavnih promjena, sredstva iz federalnog proračuna su se dili 1:2,3 u odnosu Hrvata taj muslimana, a nakon ustavnih promjena ta sredstva se dijele, rećemo, 1:10, 1:12, onoliko koliko muslimani im treba, i na ovaj način muslimani su ponovo u Bosni i Hercegovini vraćaju skupljanje harača po ugledu na vrijeme kad je Otomansko-Tursko carstvo vladalo Bosnom i Hercegovinom. Zato onda ove scene iz Stoca niti ne iznenađuju, podsjećaju zaista na Otomansko carstvo. Međutim, ajmo biti fair, ima li razlika u bošnjačkim političkim strankama po pitanju ravnopravnosti hrvatskog naroda? Pa mislim, što se tiče bošnjačkih političkih stranaka, evo sad su pokazali ove ustavne, odnosno Ustav je donio odluku, Ustavni sud je donio odluku da se promijeni izborni zakon. Znači, ni jedna muslimanska politička stranka, bila ona konzervativna, liberalna ili lijeva, nema i u različiti stav. Znači, sve muslimanske stranke u Bosni i Hercegovini imaju isti stav, imaju isti cilj, a to je da Bosna i Hercegovina bude centralistička unutarna država građanskog modela i da Hrvati u Bosni i Hercegovini budu građani drugog reda. To je ovo sad najbolje i pokazao da je se Komšić i još neki određeni Bošnjaci koji sebe smatraju Hrvatin žele ponovo da, odnosno kandidirali se, žele ponovo da i muslimani izaberu za člana predsjednika i da oni ko bošnjački unitaristi budu predstavnici hrvatskog naroda u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Dajte mi recite, gospodine Jeliću, ono što najviše nas ovdje boli. Evo, danas su mi se javili maloljetni pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Javljaju se mnogi ljudi iz Herceg Bosne. Govorit ćemo u emisiji naravno i o nebrizi hrvatskih političkih elita prema tim dragim ljudima i zaslužnim ljudima. U kakvom su položaju sada hrvatski branitelji u Bosni i Hercegovini? Je li se išta promijenilo na bolje ili vam se još sudi po ona dva zakona? Malo prije ste to i govorili, govorili ste to i u ranijim emisijama. Zaista nešto nevjerojatno. Pa hrvatski branitelji su svakim danom u sve težoj situaciji. Znači, hrvatskim braniteljima se i dalje sudi po dva zakona. Znači, po jednom zakonu, onom iz 2003. godine koji je teži, i dalje se sudi hrvatskim braniteljima, a muslimanskim, odnosno pripadnici armije Bosne i Hercegovine, se sudi po kaznenom zakonu iz bivše SFRJ, odnosno po zakonu koji je vrijedio u to vrijeme, gdje su kazne puno blaže. Znači, hrvatski branitelji su ostavljeni i obespravljeni. Hrvatski branitelji su uglavnom prepušteni sami sebi. Evo imamo primjer 11 hrvatskih branitelja iz Bijelog polja kojim je također dignuta optužnica po kaznenom zakonu Bosne i Hercegovine iz 2003. godine. Znači, a Bijelo polje je, znači, prigradsko naselje u gradu Mostaru koje je dva puta spaljeno i razoreno sa zemljom. Prvi put, znači, 92. u ratu sa velikosrpskim agresorom, a 93. u ratu, znači, protiv velikobošnjačkog muslimanskog agresora. Znači, ti ljudi, čak sam ja sam u zadnji mjesec dana dobio 10 pisama od hrvatskih branitelja iz svih dijelova Herceg Bosne. Ti hrvatski branitelji se žale kako su ostavljeni i prepušteni sami sebi. Tim hrvatskim braniteljima uglavnom su odvjetnici po službenoj dužnosti. Ti hrvatski branitelji nemaju apsolutno nikakve pomoći, znači, da bi mogli plaćati odvjetnike koji oni izaberu, a vrlo dobro znamo na koji način proces teče ako ga brani odvjetnik po službenoj dužnosti i ako ga brani odvjetnik koji je branitelj sam izabrao. Znači, hrvatska vlast je totalno zanemarila, znači, hrvatske branitelje. Na koju vlast mislite, gospodine Jeliću? Na vlast u Zagrebu, na vlast u Mostaru, Hrvatsku ili na obje? Pa, mislim, prvenstveno na vlast u Mostaru. A ova vlast u Zagrebu također bi trebala puno više sudjelovati pomoć hrvatskim braniteljima. Jer hrvatski branitelji koji se nalaze na sudovini u Bosni i Hercegovini, znači, imaju vrlo malu pomoć.
Znači imaju rijetku pomoć, njima se uglavnom plaćaju samo malte neputni troškovi. Ovo, kao što sam rekao, znači nema nikakve organizirane i sustavne pomoći od hrvatskih vlasti u Bosni i Hercegovini za plaćanje njihovih odvjetnika. Također, do sad nijednom, znači predstavnici hrvatske vlasti na razini države i federacije Bosne i Hercegovine nisu pokrenuli uopće raspravu u parlamentu Bosne i Hercegovine zašto se Hrvatin sudi po jednom zakonu, muslimanin po drugom zakonu, iako znamo da je Međunarodni sud za ljudska prava u Strasburu već u više navrata znači donio presude i naložio pravosuđe Bosne i Hercegovine da se svima mora suditi po istom zakonu, odnosno po jednom zakonu kada je djelo počinjeno. Pravosuđe Bosne i Hercegovine to ignorira, a hrvatski politički predstavnici uopće o tom organizirano, odnosno šute i organizirano ne poduzimaju ništa da se to promijeni. I osobno ste žrtva montiranog političkog progona koji ide protiv vas iz Sarajeva, to nije nikakva tajna, iz Bosne i Hercegovine, upravo iz ovih velikobošnjačkih krugova gdje dominantnu ulogu igraju bivši oficiri KOS-a i JNA. Dva puta ste svjedočili i u Hagu, evo da javnost zna, oni koji ne znaju. Međutim, vidjet ćemo sad primjer jednog drugog branitelja, pa ćemo vidjeti dokle to ide i kako se i vama pakiralo kroz taj primjer. Pročitao sam i proučio dobro obraćanje javnosti koje je u Hrvatskoj prošlo isto ispod radara našeg ratnog veterana, naših specijalaca Alfa, gospodina Muamera Jašarevića. On je ujedno i bojnik Hrvatskog vijeća obrane. Bio je uhićen od strane iz SIPE, maltretiran od strane njihovih istražitelja Rusmira Abdulova i izvjesnog Hadžića. Obećavali su mu možda malo bolji status u njegovom postupku ukoliko lažno svjedoči protiv generala Ante Gotovine i vas. Što nam možete reći o tome svemu, posebno s aspekta što ste vi poznati po tome jer ste javno upozoravali na velike zločine kojima su bili izvrgnuti Hrvati u Srednjoj Bosni, u Hercegovini. Međutim, za te zločine od strane pripadnika armije Bosne i Hercegovine gotovo nitko nije na relevantan način odgovarao. Gledaj, to je igra, znači muslimanski obavještajni službi koja želi, znači, degradirati hrvatske ratne zapovjednike, hrvatske branitelje s ciljem da se zadrži sadašnje političko stanje u Federaciji Bosne i Hercegovine gdje su Hrvati građani drugog reda. Njihov konačni cilj da Bosna i Hercegovina, odnosno Federacija Bosne i Hercegovine prvo pa i kasnije Bosna i Hercegovina bude građanska država gdje će muslimani dominirati i oni preko ovih montiranih političkih optužnica žele, znači, i Bosnu i Hercegovinu, odnosno Herceg Bosnu prikazati kao zločinačku organizaciju, kao i HDZ i HVO, a Republiku Hrvatsku žele proglasiti agresorom na Bosnu i Hercegovinu. Znači, mene u potpunosti ne čudi, znači, te muslimanske igre koje imaju svoje određene političke ciljeve, ali mene zabrinjava, znači, naše političke strukture. Znači, ja mogu otvoreno javno reći da ne postoji jedna pobjednička vojska u svijetu koja je toliko kriminalizirana, sotonizirana i progonjena kao Hrvatsko vijeće obrane. Također, želim reći da nemaju u svijetu ni jedne politike jednog naroda, odnosno političkih predstavnika jednog naroda koji su svoje branitelje, svoje ratne zapovjednike, znači, isporučili ratnom neprijatelju i ostavili ih njima na milost i nemilost. Ko vas je isporučio? Pa s ovim samim nečinjenjem. Znači, naši politički predstavnici su nas isporučili na milost i nemilost. Hrvatski politički predstavnici u Bosni i Hercegovini nas isporučili na milost i nemilost. Znači, muslimanskoj agresivnoj politici. A sad ću navest... Hoćete reći, gospodine Jeliću, da nam nisu za sve krivi baš Srbi i Bošnjaci, nego da ima odgovornosti i te kakve, nije kriva sve ni međunarodna zajednica, nego da ima krivnje i u politici Hrvata u Bosni i Hercegovini. Naime, ja često kritiziram vodstvo takozvane Republike Srpske. Oni su, nažalost, tamo napravili što su napravili i sad tamo više praktički i nema Hrvata
pa da uočimo neki problem. Oni su nas, nažalost, porazili u ratu. Govorim o teritoriju takozvane Republike Srpske. Međutim, ovdje se sad događa jedna nova agresija, a kao da nas nema tko voditi na način da se zaustavi iseljavanje i maltretiranje naših ljudi. A evo, ja bih ovo želio pojasniti. Znači, nakon mojih nastupa u emisijan na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji, na Bujici, na Novoj TV, na tribinan koji sam organizirao, znači gdje sam govorio o suđenju po dva zakona, gdje sam govorio o progonu hrvatskih branitelja u Bosni i Hercegovini, gdje sam govorio o neprocesuiranju zločina nad hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini. I u međuvremenu sam i kritizirao hrvatsku vlast. Dao sam dobronamjerne kritike da nešto poduzmu. Ali ja te kritike nisam dao prvo javnost. I tada im se počela voditi hajka preko Hrvatskog narodnog sabora protiv mene i mojih kolega gdje smo bili dok se nama nije digla optužnica. Zašto tek sad govorimo? Zašto prije nismo govorili? Ja sam onda imao potrebu da napišem jedno otvoreno pismo, znači predstavnicima Hrvatskog narodnog sabora koji su bili objavljeni u medijama. I sad ovdje želim također pojasniti sve ove navode, znači hrvatskoj javnosti. U tom pismu i na odgovore koji su oni postavljali, ja sam odgovorio. Znači, gdje sam bio dok se meni nije digla optužnica? Meni je istraga, znači, prije podignute optužnice već bila 15 godina. Ja sam dva puta bio svjedok haški hrvatskih uznika u Hagu, 2002. i 2010. Sudjelovala sam na razne načine u mnogim obranama ili kao svjedok obrana ili čovjek koji sam skupio sredstva ili čovjek koji sam skupljao sredstva financijska za preživljavanje obitelji progonjenih hrvatskih branitelja ili čovjek koji je sudjelovao u sklapanju obrana i skupljanje dokumenta za obranu. Između ostalog, sudjelovao sam na jedan od ovih navedenih načina u procesima protiv Darija Kordića, Paške Ljubičića, Ante Forundžije, Make Radića, Ante Gotovine, šest hrvatskih uznika koji su bili u Hagu i desetke drugi za hrvatsku javnost nepoznatih branitelja. To je bio moj odgovor ovim nepotistin koji ništa nisu do sad radili, jer ja ne bi morao raditi ovaj posao da su radili oni koji su zaduženi za to i koji su plaćeni za to. Ko su ti nepotisti, gospodine Jeliću? Pa ti nepotisti su svi oni, odnosno jedan dobar, oni ljudi koji sad obnašaju vlast. Ali samo da se i evo kažem, znači zašto smo se obratili tek prije dvije godine? Zašto prije nismo izlazili javnost? Zašto? Čisto iz prostog razloga. Znači, nismo smjeli, imaju dva razloga. Jedan je postojali su akcijski planovi gdje smo mi koji smo pomagali našim suborcima koji su progonjeni bili pod nadzorom. I znači, morali smo sve ovo što sam sad rekao radi tajno i faktički ti što spominju gdje smo bili, pa oni nisu zato ni smjeli ni znat, jer sigurno jedan dobar dio od njih bi nas prokazalo. A druga stvar, nismo htjeli unositi nemir u hrvatski politički život. Nismo htjeli unositi nemir u narod, jer kao već što sam rekao prije, od 2006. do 2010. član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda je bio Komšić. Od 2010. do 2014. također je bio Komšić. Pa smo imali od 2010. do 2014. platformu na vlasti. Znači, to je bila nenarodna vlast. Znači, nisu u vlasti bili legalni, legitimni predstavnici hrvatskog naroda. Onda smo čekali da dođu legalni, legitimni predstavnici hrvatskog naroda i očekivali smo da će se legalni, legitimni predstavnici hrvatskog naroda zauzeti i da će pomoć progonjenim braniteljima, pogotovo što znamo da su branitelji sredstvo preko koji se sudi hrvatskom narodu, Herceg Bosni i HVO-u i preko koji se Hrvatska proglašava agresorom za Bosnu i Hercegovinu. Znači, kad je došla plebiscitarno, kad je došli legalni, legitimni predstavnici hrvatskog naroda na vlast 2014. Ja sam se u nekoliko navrata sastojao sa visokim dužnosnicima HNS-a i sa dužnosnicima braniteljske populacije koji su pri HNS-u i tražio sam od njih da osiguraju fond
za financiranje obrana hrvatskih branitelja, ko što to javno rade muslimanski predstavnici koji u svojim općinama i u svojim županijama stave u proračune na početku godine sredstva za pomoć onim koji su sumnjičeni i koji su pod postupkom. Šta su ovi napravili? Tražio sam još. Znači, da se u parlamentu Bosne i Hercegovine pokrene rasprava o suđenju od dva zakona. Kako je moguće da se nama sudi po jednom zakonu, a muslimanim po drugom zakonu? Tražio sam da se napravi spisak ljudi koji su pod postupcima, koji su se sklonili u Hrvatsku, nisu se sklonili u Hrvatsku da su pobjegli od odgovornosti, jer Bosna i Hercegovina sve predmete more prebaciti u Hrvatsku. Znači, niko ne može pobjeti od zločina ako je ga napravio, već su se sklonili od montiranog političkog procesa, a pogotovo ako znamo da je u Hrvatskoj bio isti zakon kao u Bosni i Hercegovini i ako 2013. postoji sporazum između tadašnjih tužitelja Salihovića i Bajića. Znači, tražili smo da se napravi spisak ljudi, da se pomogne onim ljudim koji su u teškom materijalnom stanju, da se zaposli neko članova njihovih obitelji, jer su njihovi hranitelji van domova, nisu sa svojim obitelji. Od tog obećanja koji smo dobili, uglavnom ništa nije napravio. Ko vam je obećao? Obećali su, znači, o tom ćemo pričati kad dođemo vrijeme, znači sada ne bi otvarali radi neke ljudi. Ali evo, ja moram nešto pitati. Znači, samo hoću reći, znači, bili smo strpljivi, nismo spravili paniku, nismo nikoga prozivali, nismo radili nikakve podjele, čekali smo legalne i legitimne predstavnike hrvatskog naroda. Ali evo, da malo o tim predstavnicima govorimo. Na primjer, zamjenik ministra sigurnosti u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine je čovjek koji je bio pripadnik Jugoslavenske narodne armije čak 2 godine nakon međunarodnog priznanja Hrvatske. Do 1992. on bio u JNA, već je Vukovar bio okupiran i razoren zajedno sa Škabrnjom i mnogim drugim dijelovima Hrvatske. Taj isti je nakon toga otišao u armiju Bosne i Hercegovine gdje je bio do 1997. i sad je on zamjenik ministra sigurnosti u Vijeću ministara BiH u ime hrvatskog naroda. Govorimo mi i Krešiću. Kako mi to možete prokomentirati? Kako je to moguće? Da netko tko je bio dio agresorske vojske do 1992. a dio armije BiH u periodu kad se napadalo Hrvate, sada je zamjenik ministra sigurnosti. Pa kako se vi onda možete nadati zajedno sa drugim svojim suborcima pravednom suđenju u Bosni i Hercegovini? Pa gledajte, znači, postavljanje takvih ljudi koji su u ratu u Hrvatskoj bili na srpskoj strani, u ratu u Bosni i Hercegovini na muslimanskoj strani, koji je bio u svakoj vojsci, a samo nije bio u HVO-u, a danas obnaša takvu zahtjevnu i odgovornu dužnost zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. I gospodin Krešić, koliko znan, je i predsjednik odbora za sigurnost u Hrvatskom narodnom saboru, je samo pokazatelj. Znači, da sadašnji politički predstavnici na odgovorne dužnosti u tijela vlasti Bosne i Hercegovine postavljaju poslušne i podobne umjesto časni i sposobni. Da postavljaju ucijenjene i prodane umjesto časni i odani. Da umjesto oni koji će raditi za svoj narod, za svoju domovinu, postavljaju one koji rade za svoje osobne interese, koji rade za određene interesne skupine i koji domovinu pretvaraju imovinu. Znači, nije to slučaj samo sa Mijom Krešićem. Ima još nekih slučajeva? Pa imamo ministre pravosuđa. Znači, ministar pravosuđa federacije je čovjek koji nikad nije radio u pravosuđu. Ministar pravosuđa na nivou države Bosne i Hercegovine, znači Josip Grbeša, je čovjek koji je profesor latinskog jezika. Zamislite vi da je u ratu, u bolnicama, kirurzi bili pravnici. Pa koliko bi ranjenika preživlo da su i primali pravnici? Tako koliko hrvatskih branitelja preživi da ministarstvo pravosuđa vode ljudi koji nisu kvalificirani za to? Dajte mi recite, spominjem te izbore,
Vrlo je važno, dragi gledatelji, da se prijavite, posebno vi koji ne živite u Bosni i Hercegovini. Do 24. srpnja je krajnji rok za registriranje birača u Bosni i Hercegovini. S obzirom da se može glasovati iz inozemstva poštom, što više vas, ja ću to stalno pozivati, prijavite se da nas ne poraze tamo, nego da pobjedimo. Gospodine Jeliću, gospodin Dragan Čović, legitimni politički predstavnik Hrvata u Bosni i Hercegovini, u predizbornoj kampanji 2014. godine, sad ću citirat, obećavao je promjenu izbornog zakona, kanal na hrvatskom jeziku na federalnoj televiziji, zatim govorio je da će u ministarstvu branitelja Federacije Bosne i Hercegovine ministar biti Hrvat ili barem da će doći do podjele na dva dijela tog ministarstva koje će jedno biti zaduženo za HVO. Bolji život za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Što se od svega toga dogodilo, a s naročitim naglasom na zaštitu digniteta Domovinskog rata? Evo, gledaj, ja bih se prvo još vratio na ovo pitanje pa ću odgovoriti na ovo. Znači, ovo smo naveli, znači, nisu ovo slučajni kadrovi koji smo sad spomenuli. Još bi ja ovdje spomenuo neke kadrove. Samo dajte. Znači, imamo ministricu kulture i sporta na razini federacije. Kako se zove? Znači, to je neustavno ministarstvo, Zora Dujmović. Nebitno kako se zove, to je uopće, znači, ovo nije na osobnoj razini. Uh-huh. Poenta ovoga da je gospođa koja je ministrica kulture i sporta socijalni radnik. Znači, imamo ministarstvo prometa i veza na razini federacije, gdje je ministar, profesor matematike i fizike, gospodin Denis Lasić. Dobro, ali dajte mi recite po kojem oni kriteriju jesu postavljani? Koji je kriterij zašto dolaze na ta mjesta ako nije stručnost? Vidimo da sugerirate da nije stručnost. Pa to hoću reći. Znači, zato nam situacija oko položaja Hrvata je ovakva kakva je, bez obzira na ovo sve što nam radi međunarodna zajednica. Znači, međunarodna zajednica i muslimani doveli su do neravnopravnosti i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ali ovo što sad pričamo da trebamo detektirati tko je doveo do neravnopravnosti unutar hrvatskog nacionalnog korpusa. Ono što sam već malo prije rekao, kako je moguće da se umjesto stručni i sposobni postavljaju poslušni i podobni, umjesto časni i odani, ucijenjeni i prodani. I to je problem što apsolutno na velikom broju funkcija koji pripadaju Hrvatin u Bosni i Hercegovini sjede ljudi koji nisu stručni i kvalificirani za ovo što smo obnašali. Nego su podobni. Ajmo ovako, pitao sam vas za Čovića, nećemo to prešutiti, idemo sad na reklame pa slijedi odgovor Mije Jelića. Hrvatski tjednik u novom broju donosi veliki intervju s doktoricom Željko Markić. Vrijeme je za poštivanje volje hrvatskog naroda. Dosta je političke trgovine Pupovca, Radina, HDZ-a i SDP-a. Knjiga Igora Vukića digla na noge protivnike slobode govora i znanstvenog istraživanja. Crveni kmer iz HTV-a na braniku velikosrpskog jasenovačkog mita. Zašto Hrvati bježe iz svoje države? Zato jer u Saboru imamo Stazića, a u Banskim dvorima Plenkovića. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje, od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Eto nas natrag u studiju Bujice, gost je general Mijo Jelić. Gospodine generale, nećete mi izbjeći odgovor na pitanje.
Gospodin Dragan Čović 2014. svašta je obećavao, pobrojali smo to malo prije. Što je ostvareno od tih svih silnih obećanja? Imao je priliku, legitimno je izabran. Pa prvo, nikad nisam izbjegao ni jedno pitanje, pa nema namjeru ni ovo. Dobro. Ovo ću sa zadovoljstvom znači, odgovoriti na ovo pitanje kao i na svako od dosad koji ste mi postavili. Znači, od svih obećanja koje je Dragan Čović obećao u predizbornoj kampanji koju ste vi sad ovdje nabrojali, prvo bih želio reći oko implementacije odluke Ustavnog suda o izbornom zakonu. Ja se nadam da će se ta odluka implementirati, mada nisam neki preveliki optimista, ali znači od svih ovih obećanja što je Dragan Čović obećao, možemo pitati o njegove stranačke kolege, njegove suradnike i one njegove najbliže da oni odgovore je li šta obećao. Znači, vidljivo je da od svih ovih obećanja nijedno od tih obećanja nije ispunjeno. Znači, ovo što se tiče kanala na hrvatskom jeziku, što se tiče Ministarstva branitelja, što se tiče zaustavljanja progona branitelja, što se tiče boljeg života. Ali da ne ispadne da Dragan Čović nije ispunio ni jedno obećanje, ima obećanja koje je Dragan Čović ispunio. Dragan Čović je ispunio mnoga obećanja koje je dao svojoj rodbini, svojim prijateljima, partizanskoj eskadrili i Soko grupe. Dragan Čović je ta obećanja doslovno ispunio. Koja je to partizanska eskadrila i Soko grupa? Pa to su njegove radne kolege koji su prije rata radili sa njim Sokolu. Znači, oni su svo ovo vrijeme od kada je na vlasti Dragan Čović uticajni u svim političkim krugovima. Imamo Vjeku Bevanda koji je uvijek ključni ministar financija na razini države s onog resora koje pripada hrvatskom narodu. Sad na razini federacije Ljerka Miličević, ministar financija. Pa imamo, rećemo, Iliju Đolu koji ima svoju privatnu firmu, ali mu je i to malo, pa je direktor proizvodnje u HEP-u. Pa imamo masu tih rodbinskih i prijateljskih veza koji su u državnim i županijskim institucijama. Ovdje imamo, rećemo sad, želim spomenuti, rećemo, glavnog tajnika HDZ-a, gospođu Glamuzina. Ta gospođa Glamuzina je uzela sebi za pravo da bude moralna vertikala i da ona određuje ko je Hrvat, ko nije Hrvat, ko štiti nacionalne interese, a ko ne štiti nacionalne interese. Ta dotična gospođa, dok smo mi radili tribine po Hrvatskoj, koja je organizirao Memorijalno-dokumentacijski centar Domovinskog rata Republike Hrvatske, na kojim smo govorili o progonima hrvatskih branitelja, na kojim smo govorili o zločinima na Hrvatin koji nisu procesuirani, suđenje po dva zakona, zvala udruge proistekle iz Domovinskog rata da ne idu na te drbine. Zašto? Pa to treba dotične gospođe pitati. Ona je, rećemo, za dan policije Svetog Mihomila 100%-nom invalidu Domovinskog rata, predsjednik udruge specijalne policije, tražila govor na uvid, znači prije njegova obraćanja, da ona pročita njegov govor, pa da mu ona odredi šta smije pričati, šta ne smije pričati. Ili Marijanu Kneževiću, znači mladom hrvatskom intelektualcu koji je se trebao obratiti kad je bio koncert potpore prošle godine u Mostaru za hrvatsku šestorku, zabranila je govoriti s izrikom da je njegov stric svećenik kritizirao političku vlast. Zamislite vi to. A dajte da dodamo i tome podatak iz Čapljine. Javili su mi se naši ratnici da punih 700 dana HVIDRA, Udruga ratnih udovice, pa i ono što je najgore, djece poginulih hrvatskih branitelja, nisu od općine Čapljina dobile niti jednu jedinu lipu, dok s druge strane borci armije Bosne i Hercegovine izdašno dobivaju sredstva, a sve zbog toga jer su neki ljudi iz tih udruga bili na listi za sabor gospodina generala Željka Glasnovića.
Znate li za taj slučaj? Pa čuo sam za taj slučaj. To je strašan slučaj. To je sramotno. To samo pokazuje da se gasi i pluralizam u hrvatskom društvu. Znači da se sprovodi jednoumlje, a ne zajedništvo. Mogu također reći, sramota je za naš hrvatski branitelj da je predsjednik udruge, odnosno predsjednik odbora za branitelje HNS-a, gospodin Slavko Marin, koji je u najmanju ruku nevjerodostojni svjedok Domovinskog rata. Znači, najviše ono što nas boli, što su krovne udruge, znači, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini zaboravili svoje suborce i što su krovne udruge hrvatskog naroda, četiri njih u Bosni i Hercegovini, faktički postali predstavnici političke elite, a ne svoje populacije. I ono što bih ja s medijskog aspekta želio također napomenuti kao jednu nevjerojatnu stvar, a vi recite li imam točnu ili netočnu informaciju, je li moguće da recimo jednu od većih tvrtki tamo, reče o Eronetu, vodi je Hrvat, Vilim Primorac, a onda novce dobivaju Federalna televizija, OBN televizija, Pink, Radio televizija takozvane Republike Srpske, Hayat i drugi mediji koji promiču antihrvatsku kampanju, dok s druge strane novaca za hrvatske televizije i Oskar C i neke druge nema. Recimo, Naša je dobila jako malo novaca. Za hrvatske medije novaca nema, ali za one koji sotoniziraju hrvatski narod, para koliko hoćeš, a na čelu Hrvat. Pa ja sam isto pročitao na nekim portalima da je, znači, tvrtka Eronet podijelila preko 90% sredstava za medije tim medijima srpskim, uglavnom muslimanskim, koji sutoniziraju hrvatski narod i hrvatske branitelje. Ali mene to ne čudi kad vidim ko je na čelu, znači, tvrtke Eronet. To je čovjek, znači, koji je bio bivši komunista, pa je nakon rata ušao u HDZ, pa je bio direktor ZAP-a, pa je 2001. godine, kad je Alijansa bila na vladi, bio osnivač proevropske stranke koja je bila u sastavu Alijanse, koja je potpisala, znači, ovo ustavne promjene, pa je onda iz proevropske stranke prešao u 90-ku, pa je onda nakon 90-ke prešao u HDZ i sad sa je kandidat HDZ-a, odnosno kadar HDZ-a, znači, da vodi ovako značajno javno poduzeće. Znači, svi problemi hrvatskog naroda se svode na ovaj nepotizam, klijentelizam, oportunizam, da su bitni, znači, podobni i poslušni. To je ključ svega. Jasno, ali znate što, nikad ni u jednoj emisiji ne zaboravim naše prijatelje Hrvate u Srednjoj Bosni, Hrvate u Posavini. Zašto svi šute kada se napada, govorim o političkim hrvatskim elitama u BiH, kada se napadalo biskupa, recimo, Komaricu? I zašto, kako je moguće da, recimo, HDZ u Derventi vode ljudi koji priznaju okupacijski grb Dervente i takve stvari? Pa gledajte, ja ću prvo reći da nije bilo Hrvata središnje Bosne. Znači, pitanje je da li bi bilo konstitutivnosti Hrvata na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Znači, zahvaljujući Hrvatima u središnjoj Bosni koji su se obranili i u Žepču, koji su vezali preko 50.000 muslimanskih vojnika, znači da su oni pali, ta muslimanska sila bi vjerovatno u Neretvi 93 napala Hercegovinu. I pitanje je kakav bi bio ishod rata. Pitanje je šta bi bilo s dolinom Neretvom, šta bi bilo s lukom Pročun i pitanje je da li bi hrvatska država bila ovakva kakva je. Da li bi, da je pala središnja Bosna, Hrvati imali poziciju da mogu stvoriti preduvjete za Oluju i osloboditi Republiku Hrvatsku? A što se tiče Hrvata u Posavini, znači, imamo slučaj da 26.5.2017. godine Srbi predlažu da se dan općine Posavine proglašava danom oslobođenja, dan pada, odnosno dan općine Dervete 24.7. na srpski prijedlog se proglašava dan oslobođenja. To je bio dan kad su Hrvati iz Dervente protjerani. A predsjednik općinskog vijeća iz reda HDZ-a, Marijan Kljajić, daje potporu tom prijedlogu. Također daje potporu prijedlogu da se grb općine Derventa proglasi grb Nemanjićan. Znači, kao predsjednik općinskog vijeća iz reda HDZ-a, zašto HDZ, kao njegov član, podržao
te stvari nije smijenjen. Ili HDZ stoji iza toga, iza takve politike da je pad Dervente, odnosno oslobođenje Dervente. I s takvim primjerom, kako ćeš pozvat narod da se vrati u Bosansku Posavinu? Dajte sad da ne zaboravimo, da mi ne pobjegne vrijeme. Vi ste iz Širokog Brijega, vodili ste tamo klub koji je i danas u vrhu tamošnje nogometne lige. Bili ste prvaci, osim što ste bili sjajni u ratu, a potekli ste iz HOS-a. Bili ste sjajni, dakle, i u tom sportskom natjecanju. Kako vi gledate na ovo što se danas događa gospodinu Zdravku Mamiću? To je tema u Hrvatskoj, pa vas moram pitati. On je dobio zlatnu plaketu grada Širokog Brijega. Urnebesno je popularan u Hercegovini, ljudi ga vole, a u Hrvatskoj je sotoniziran i na jedan znakovit način žrtva montiranog političkog procesa koji, eto, nije još gotov. Postoji u hrvatskom pravosuđu ljudi koji su korektni, barem se nadamo da postoje, pa će se vidjeti razvoj situacije i Bujica će to iznimno pratiti. Kako ste vi doživjeli, kako vi doživljavate gospodina Zdravka Mamića? A ja samo mogu reći da je Zdravko Mamić moj prijatelj, da je puno pomogao Širokom Brijegu i da je zbog svega onog što je pomogao nogometnom klubu Široki Brijeg, da je dobio zlatnu plaketu Širokog Brijega, grada Širokog Brijega, i da je on moj prijatelj, da ga se nikad neće odreći. Paradoks situacije je da je Hrvatska za vas slobodni teritorij u ovom trenutku, a za gospodina Mamića je Herceg Bosna slobodni teritorij. To je malo ovako zanimljiv paradoks. A ja ću dragim gledateljima najaviti da Bujica posjeduje već sada određene dokumente koji će zainteresirati hrvatsku javnost. Najavljujem u nekim sljedećim emisijama velike ekskluzive. I na društvenim mrežama mnogi su Hrvati već otvorili stranice potpore gospodinu Zdravku Mamiću. Činjenica je da je u najmanju ruku sramota za hrvatsku državu da uoči svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji se stvara jedan tako negativni pritisak na naše zvijezde Luku Modrića i Dejana Lovrena. Stvarno smo mi Hrvati čudan narod. Ne volimo one koji uspiju, nego volimo to zgaziti. To smo izgleda naslijedili iz komunizma, ali krajnji obračun sa UDBOM i KOS-om tek predstoji. Za kraj, gospodine Jeliću, dajte mi recite, molim vas, kakva je vaša poruka s obzirom na situaciju u Bosni i Hercegovini, s obzirom na izbore koji su pred nama, što imate za poručiti Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Prvo želim reći da ću sada biti napadan i sotoniziran od paraobavještajnih služba koje kontrolira sadašnja vlast. Zašto ću biti napadan i sotoniziran? Biću napadan i sotoniziran zato što većina ovih ljudi koji smo ovdje sad spomenuli nisu s nama sudjelovali u Domovinskom ratu, niti su s nama nosili puške. Ali isto tako, mi s njima nismo sudjelovali ni u privatizaciji, mi s njima nismo sjedili u upravnim i nadzornim odborima i mi s njima nismo dijelili nikakve privilegije. Pozivam sada, znači, sve one koji sada vode vlast da imaju sve podatke od agencija u županijama, od agencija za privatizaciju, da bez ikakvog srama objave ko je šta privatizirao, ko je na koji način šta privatizirao. Nije problem ko je šta privatizirao, već ko je upropastio firme i stvorio višak vrijednosti. Tom treba skupiti kapu. Nek objave ko sve ove godine sidi upravni, nadzorni, odbori raznih firma od razine općine, županije, federacije, države. Da vidimo ko su ti ljudi. Jesu li to hrvatski branitelji ili su to političke elite koji vladaju na ovaj način hrvatskim braniteljima. Znači da više maske panu, da govore svi su isti, nisu svi isti i svaki ima svoju odgovornost. Druga stvar, ovdje bi spomenuo udrugu Hrvatska zvona koju smo osnovali radi zaštite hrvatskog kulturnog identiteta, radi zaštite digniteta Domovinskog rata, radi istraživanja zločina nad Hrvatima Bosni i Hercegovini, radi zaštite, znači, zavičajnih zajedničkih interesa. U tu udrugu se uključili mnogi mladi intelektualci, ljudi koji su spremni izaći i suprotstaviti se ovim političkim elitama, njihovom jednoumlju
i jednopartijskom sustavu koji sad trenutno vlada. Pozivam mlade ljude, znači, da uđu na liste Hrvatske republikanske stranke, jer je Hrvatska republikanska stranka stranka koja je tvorila svoju listu, na čijoj će listi biti više od 2/3 mladi, obrazovani, kvalitetni ljudi koji se do sad nisu bavili politikom. Je li to novi hrvatski put za Hrvate Herceg Bosne? Pa to je jedan od puteva i zato pozivam Hrvate Herceg Bosne da ne dozvoli da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini izgubi konstitutivnost i ravnopravnost. Pozivam Hrvate u Bosni i Hercegovini da inzistiraju da Hrvate predstavljaju legalni i legitimni predstavnici, da inzistiraju da člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda moraju izabrati Hrvati, a ne da se bira bošnjački glasovin. Ali isto tako pozivam Hrvate u Bosni i Hercegovini da se suprotstave neravnopravnosti unutar hrvatskog nacionalnog korpusa. Došlo je vrijeme da Hrvate u Bosni i Hercegovini umjesto poslušni i podobni trebaju predstavljati stručni i sposobni. Umjesto da Hrvate trebaju predstavljati časni i odani, a ne ucijenjeni i prodani, i da Hrvate trebaju predstavljati oni koji će raditi za domovinu, a ne koji će domovinu pretvarati u imovinu, i da na čelu hrvatskih političkih predstavnika trebaju ljudi, oni koji će služiti narodu, a ne koji će vladati hrvatski narod. Gospodine Jeliću, pridružujem se vašem pozivu. Bujica će vas pratiti. Bujica prati uvijek one koji brinu za običnog malog hrvatskog čovjeka, a u Hercegovini prevladavaju upravo ti pošteni i dragi ljudi. Hvala, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, za kraj još jedanput pozivamo vas sve da se do 24. srpnja registrirate, ukoliko ste rodom iz Bosne i Hercegovine, kao birač i da sudjelujete na izborima u Bosni i Hercegovini koji će biti u 10. mjesecu. I tamo treba napraviti promjene da ljudi ne iseljavaju, da zadržimo tu našu Hrvatsku, Herceg Bosnu. Ovo je knjiga koja je izazvala veliku buku. Knjiga Igora Vukića, Radni logor Jasenovac, biti će spektakularno sutra predstavljena u 19 sati na zagrebačkom Kaptolu, dvorani Vijenac, na broju 29A. Knjiga je izdana od strane naklade Pavičić, a bit će predstavljena na jedan sjajan način, jer će tamo biti Hrvoje Klasić, kojeg će glumiti Marko Jurić, i autor Igor Vukić, koji je gost Bujice u petak. Tko je ubio Zvonka Bušića? Druga je sjajna knjiga, ali i kazališna predstava našeg prijatelja redakcije, gospodina Tihomira Dujmovića. Sutra u 19.20 sati predstavljanje knjige i kazališna predstava biti će u Gradskoj vijećnici u Lipiku, a preko sutra Dujmović ide u Belišće, gdje će prvo u 19 sati u kazališnoj kavani predstaviti knjigu, a potom u 20 sati u Centru za kulturu biti će i predstava Tko je ubio Zvonka Bušića. Na kraju emisije još jednom najavljujemo velike ekskluzive i glede današnje teme dana, a to je slučaj Zdravka Mamića, i poseban pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima, a naročito onima u Međugorju. Doviđenja.